Bila je topla subota u studenom, dok su potencijalni kandidati za hrvatskog predsjednika svim srcem i svom dušom svojom na trgu Bana Jelačića prikupljali potpise građana. Nekoliko metara dalje, ispod konja, imao sam čast i priliku upoznati ugodnog čovjeka, čvrstog karaktera i jasnih stavova. Mile Mrvalj 3,5 godine bio je beskućnik, a kad se prije 5 godina izvukao iz tog pakla, osnovao je humanitarnu udrugu Fighter. Dakle, najveći problem sa kojim se suočavaju beskućnici je beznađe, depresija, jer te ostave svi. Ostavite obitelj, raspadati se obitelj. Teško je motivisati samog sebe kad su ostavljeni, kad su odbačeni. Kad spavaš u ruševini, ti ne možeš reći ovo je moja ruševina. Dakle, uvijek tu ima, to je ruševina. Sad zamislite, bio sam beskućnik 3,5 godine, kako je spavati negdje sa nožem u rukama i sa metalnom šipom ispod glave. Jer nikada ne znaš kad će ti neka budala u bilo koja doba noći doći i napraviti problem. I to je 3,5 godine straha. Dakle, ja 3,5 godine nisam znao šta je sam. Ja 3,5 godine nisam se raspavao. Ja 3,5 godine sam bio strašno umoran, strašno iscrpan. I to je veliki problem. Rođen je na Badnjak 1959. godine u Sarajevu. Tamo je završio srednju školu primijenjene umjetnosti i našao posao. Imao obitelj. Uskoro je otvorio likovnu galeriju, a kada je ona propala, našao se na ulici. Pamti divno djetinjstvo i mladost, ali i 2 strašna perioda koja su promijenila način na koji gleda na život. Rat u Sarajevu i beskućništvo u Zagrebu. Ne znam jeste li gledali film od James Deana, Buntovnik bez razloga. A ja sam buntovnik i tako i ovako, i sa razlogom bez razloga. Uvijek sam bio buntovnik. Ja sam se rodio sa smijom. Sad djeca kad se rode moraju zaplakati, ja sam se nasmijao. Volim novac jer tim novcem mogu pomoći nekom drugom. I jako mi je bitan novac. Dakle, jako volim novac jer novcem mogu pomoći drugom. Bilo je ljudi koji mi kažu bježi smradu, vidi da smrdi, gdje smo znali izbaciti, gdje smo znali pljuvnuti, gdje smo znali uvrijediti, ali jedna samo dobra osoba, divna osoba, razbije mi svu tu negativu i ti divni ljudi si me nosi. Izrazito je oštra uma, brz na jeziku, pun doskočica. Tvrdi da je bolje biti mladi lud nego stari mudar. A političan je i duhovit. Oduvijek je bio hiperaktivan i na strani slabih. Dok je bio beskućnik, na životu su ga držali dobri ljudi na koje je nailazio. Oni bi mu poklonili lijepu riječ, novac ili nešto treće. Tako mu je jednom prilikom neka gospođa za rođendan i Božić poklonila kapu, šal, rukavice, butelju vina, ali i 2000 kuna. Nikad je kasnije nije sreo. Neki dan mi je jedan novinar rekao, u novinarstvu sam preko 20 godina, kaže ne mogu se sjetiti osobe da je o njemu, da je Hrvat, da je o njemu napravila reportažu CNN, Deutsche Welle, France Press, Rai Uno i kaže meni ti sjedi. I ja kažem, ja bi sve to dao da mi barem bude na kineskoj novinskoj agenciji, jer bi bio 1,5 milijardi ljudi me pogledao. Mislim, lijepo je to. Lijepo je da me ljudi prepoznaju. Lijepo da me ljudi vide. I sve što uradiš, ako nisi u medijima, kao da nisi uradio. Međutim, živimo u takvoj državi i u takvom društvu da je sve teatar, da je sve stvari obična šminka. Sve što kažem i sve što radim i svi moji projekti koje sam ja uradio u stvari se samo ispunjavanje nekog prostora u nekom mediju. Mediji u meni ne vide dobrog čovjeka, vide dobru vjeru. Mile danas živi u malom stanu. Konstantno pomaže beskućnicima i ne misli stati. Drži predavanja po školama
Izdaje časopis Ulični fajter kojeg prodaju beskućnici, organizira radionice, svakodnevno organizira akcije za pomoć beskućnicima. Vodi edukacijske ture Invisible Zagreb. Za njih zna cijeli svijet. Bradu nosim zbog ljepote, jer sam zaista lijep i svi me vole zbog ove brade. Da nemam brade, ne znam šta. Rock muziku, volim Janis Joplin, volim Dorsey, volim Pink Floyd, volim Zeppelin, jer je i to bila ta muzika 70-ih godina, muzika buntovnika i muzika fajtera. Nije bilo koncerta u bivšoj Jugoslaviji na kojem nisam bio. Ovaj ulični fajter prvi je beskućnik koji je dobio osobnu iskaznicu u Hrvatskoj. Iako nekad i sam pomislim kako je osobna nepotrebna i kako mi oduzima mjesto u novčaniku, prosječnom beskućniku ona je san. Jer bez osobne ne možeš dobiti posao. Ako ne radiš, ne možeš si priuštiti stan. Ako nemaš stan, odnosno prebivalište, ne možeš imati osobnu. Matematika je jasna, a krug začaran. Samo u Zagrebu ima oko 2000 beskućnika. Neki spavaju po vagonima, neki po tramvajima i autobusima, većina po ruševinama. I noćas će mnogi noć provesti na otvorenom. Kako ovo ne bi bilo još jedno ispunjavanje prostora sadržajem i samo dobra vijest, evo kako svi možemo pomoći. Otiđi do bankomata, izvadi 100 kuna i daj nekom beskućniku. Pomogao sam. Možeš uvijek. I lijepom riječju. Ako vidiš da je pitom, priđu mu, popričaj malo sa njim, daj mu koju kunu. U šta će on potrošiti, to je njegova stvar. Ali ljudi koji ne žele da dadnu tim ljudima novac, on traži opravdanje samo unutar sebe. Nemoj tražiti opravdanje, daj mu kunu. Ne moraš mu dati 100 kuna, daj mu kunu i on ti reći hvala.